Prije 2 godine Ina je svoje nekretnine koje ne koristi odlučila dati na korištenje zajednici, a točno prije godinu dana uselili se 6 udruga. Mi smo tu jednu cijelu kuću, taj projekt gdje mi dajemo na korištenje naše nekretnine, nazvali Spajalica. Predstava je nastala kao zajednička suradnja Crvenih nosova, Klaunova doktora i Saveza Dodir. A htjeli smo u stvari djeci pokazati različite načine komunikacije, kako postoji znakovni jezik koji je prirodan jezik zajednice gluhih i gluhoslijepih osoba. Ova predstava danas za djecu u ovoj školi Ivana Merca je bila prvi put na neki način ta naša zajednička suradnja gdje je klaunesa na jedan svoj specifičan klaunovski način učila što znači biti gluhoslijepa osoba i kako ta gluhoslijepa osoba komunicira. I ta kombinacija koja se dogodila, to je jedna zajednička sinergija klauna i gluhoslijepih osoba je danas izazvalo stvari baš nekako je pravo oduševljenje i radost kod djece. U predstavi mi se najviše svidjelo kad su govorili abecedu, pa onda kad su govorili j, onda je klaunica govorila j i meni je to bio najsmiješniji dio. Naučila sam pljeskat na znakovnom jeziku i pokazati svoje ime i abecedu. Nadamo se da su danas djeca ovom predstavom naučila da postoji svijet oko njih koji je drugačiji i sretni smo kada imaju prilike vidjeti da je prihvatiti drugoga vrlo jednostavno, a isto tako smo vrlo ponosni kada možemo mi kao kompanija dati potporu toj zajednici koja je drugačija i koja treba našu pomoć.